Thank you.
Thank you.
putem streaminga. Srdačno vas pozdravljam u ime cijelog kvarteta Papandopulo. Iznimna je čast što smo dio ovog festivala i kao nastavak ovog mog, ove moje riječi, samo ću reći niz nužnih detalja da biste možda bolje razumjeli glazbu koja je puno mlađa od ove Beethovenove koju smo sada izveli. Naime, sljedeća skladba je zaista vrlo novo djelo. Riječ je o skladbi Gordana Tudora, dvije scene za kvartet saksofona. Nastala je prije nekoliko mjeseci i izveli smo svega nekoliko puta, tako da ste među prvima koji je slušaju. I vjerujemo da je taj spoj novog i starog, koliko god to već puno puta smo čuli, zaista nešto što nas duboko ispunja kao izvođače i nadamo se da ćete i vi uživati u takvom programu koji smo vam večeras pripremili. Pa uživajte u ostatku konca. Thank you.
kojima nas dodir vode uvodi u san. U kapima skupljena mora, na dlanu anđela rumenih od pjesme i umornih od leta. Kada svilenkasti se kišni zastor spusti, umorne sjene svoje odigrat će scene i otplesati tango nestajanja. U ritmu onog koji ih skriven promatra, sluti i želi. Drukčijim redom od onog upisanog u ostavljenom spomenu. Kada pada kiša, kao da se odvaja vrijeme i dijeli na ono koje nebo skriva i ono u kojemu nas kapljicama hladi. I svi koji nas pamte odmahuju nam iz tama pročelja starih ljetnikovaca u kojima žene mirišu na vosak, smilje, lavandu i drevna ulja starih ljubavi. Osluhuju nebeske plovidbe oblaka koje će se uslišaju se molitve zaustaviti iznad njih i kaplje im tople ostaviti na licu kao dar, spomen i kao suze skupljene u Petrikor sonatu. Thank you.
Thank you.